Izabrana predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, odgovarajući na pitanja u emisiji Intervju 20 za BHT Srbije, je poručila kako treba priznati Kosovo i nastaviti europski put. Objasnila je zašto ne odustaje od pozdrava Hrvatica i Hrvati. Zamjerili su vam to da ste u kampanji govorili moji Hrvatice i Hrvati. Po meni je Hrvat i onaj ko je pravoslavni vjeroispovijesti i koji je Srbin po nacionalnosti, on je ipak Hrvat u smislu hrvatskog državljanina. Meni to smeta građanke i građani. I to vam u drugu ruku, recimo na selu, doživljavaju ljudi. Ne biste vjerovali. Ako kažete građanke i građani, dođete negdje na selo u Hrvatskoj i kažete, a zašto nas isključujete? Pa mi nismo građanke i građani, mi živimo na selu.